Matematika 8, kvadrat umnoška i kvadrat količnika. Vježba broj 2. U onoj prvoj vježbi sam pokazao kako se to stručno govori, a ovako ćemo jednostavnije. Imamo pravila. A puta b na kvadrat je a na kvadrat puta b na kvadrat i a kroz b na kvadrat je a na kvadrat kroz b na kvadrat. Prikažemo kako se to primjenjuje u ova tri zadatka. Prvi zadatak primjenjuje ovo prvo pravilo, dakle to je 3 na kvadrat puta x na kvadrat puta y na kvadrat. 3 je na kvadrat je 9, x na kvadrat y na kvadrat i to je gotovo. Ovdje imamo minus 5 na minus 5a na kvadrat, pa je to minus 5 na kvadrat puta a na kvadrat. Minus 5 na kvadrat je minus 5 puta minus 5, a to je plus 25. Dakle, ovdje pišemo 25 a na kvadrat i to bi bilo rješenje ovog zadatka. I treći zadatak, 2x kroz 3y na kvadrat je, primijenimo prvo ovo drugo pravilo, znači to je 2x na kvadrat kroz 3y na kvadrat. E, sad primjenjamo prvo pravilo, znači to je 2 na kvadrat x na kvadrat puta x na kvadrat kroz 3 na kvadrat puta y na kvadrat. 2 na kvadrat je 4x na kvadrat kroz 9y na kvadrat. I to je to, to je rješenje ova tri zadatka. Još puno zadataka na tu temu potražite na našoj web stranici i u našoj zbirci potpuno riješenih zadataka.